Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Svi vrlog muža slavimo, što ovce svoje obrani, i strašne bijesne oluje od stada svoga odagna. Pred žezlom kralja ne kleca, ne boj se ni kraljice. Okrvavljenom kralju on i dveri crkve zatvara. U tajne pisma prodire, božanskim svjetlom rasvjetljen. Od tajsta vjere tumači, duboko milo rječito. Od Božjeg duha potaknut, on skladne pjesme ispjeva, da mučenike počasti i sahrani ih pobožno. Vuk bijesan stadu prijeti se, ti od njega nas otjeraj i znanjem svojim svjetlinam da ustrajno se borimo. Sva slava Svetoj Trojci, što s tobom svije hvalimo. Po tvoje svetoj molitvi daj da je navijek slavimo. Amen. Oči moje zoru pretječu i svega srca vapijem, Gospodine, usliši me. Tvoja ću pravila čuvati, k tebi vapijem, spasi me. Tvojeg ću se držat svjedočanstva. Pretječem zoru i molim za pomoć, u tvoje se riječi uzdam. Oči moje straže noćne pretječu, da razmišljam o besedi tvojoj. Po svojoj dobroti, Gospodine, glas mi poslušaj i po svojoj odluci poživi me. Primiču se koji me podlo progone, daleko su oni od zakona tvojega. A ti si blizu, Gospodine, i vjerne su sve zapovjedi tvoje. Odavno znam za tvoje propise, da si ih sazdao za svagda. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Oči moje zoru pretječu. Gospodine, moja snaga, moja pjesma, jer je mojim postao izbaviteljem. U čast Gospodinu zapjevaću, jer se slavom proslavio. Konja s konjanikom u more je survao. Moja je snaga, moja pjesma, Gospodin, jer je mojim postao izbaviteljem. On je Bog moj, njega ja ću slaviti. On je Bog Oca moga, njega ću veličati. Gospodin je ratnik hrabar, Gospodin je ime njegovo. Kola faraonova i vojsku mu u more baci. Od daha iz tvojih nosnica vode narastoše, valovi se u bedem uzdigoše. U srcu mora dubine se stvrdnuše. Mislio je neprijatelj, gonit ću ih stići, plijen ću podijelit, duša će moja sita ga biti. Trgnut ću mač, uništiti ih rukom svojom, a ti dahom svojim dahnu, more se nad njima sklopi, ko olovo potonuše silnoj vodi u bezdane. Tko je kao ti, Gospodine, među bogovima? Tko kao ti sije u svetosti? U djelima strašan, divan u čudima. Desnicu si pružio i zemlja ih proguta. Milošću svojom vodio si ovaj narod, tobom otkupljen, k svetom tvom stanu, snagom si ga svojom upravio. Dovešćeš ih i posaditi na gori svoje baštine, na mjestu koje ti, Gospodine, svojim učini boravištem, svetištem, Gospodine, tvojom rukom sazidanim. Vazda i dovijeka Gospodin će kraljevati. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Gospodin je moja snaga, moja pjesma, jer je mojim postao izbaviteljem. Hvalite Gospodina svi puci, slavite ga svi narodi. Silna je prema nama ljubav njegova i vjernost Gospodnja ostaje dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Hvalite Gospodina svi puci. Kratko čitanje iz knjige Mudrosti. Ono što nauči ih bez primisli, to bez zavisti predajem. Bogatstva njezina ne skrivam. Ona je neiscrpljiva riznica ljudima, i koji se njome služe postaju prijatelji Božji, preporučeni darovima njezina nauka. Mudro svetaca objavljuju narodi, mudro svetaca objavljuju narodi, i slavu njihovu navješta crkva, objavljuju narodi. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, mudro svetaca objavljuju narodi. Umnici će blistat kao sjajan nebeski svod, i koji su mnogi učili pravednosti, kao zvijezde navike u suvječnost.
Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok će se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Umnici će blistat kao sjajan nebeski svod, i koji su mnogi učili pravednosti kao zvijezde navike u suvječnost. Hvalu iskažimo Kristu dobrom pastiru, koji je za ovce svoje položio život, i usrdno ga zamolimo. Upravljaj, Gospodine, narod svoj. Kriste, ti si u svetim svećenicima očitovao milosrđe i ljubav, ne prestani nikada po njima i na nama svoje milosrđe očitovati. Upravljaj, Gospodine, narod svoj. Ti službu pastira naših duša nastavljaš preko svojih zamjenika. Daj nam uvijek predvodnika koji će nas tvojim putem voditi. Upravljaj, Gospodine, narod svoj. Ti si se u svetim svojim vođama naroda očitovao kao liječnik duše i tijela. Ne prestani nam davat službenike života i svetosti. Upravljaj, Gospodine, narod svoj. Ti si ljubavlju i razboritošću svetaca svoj narod poučio. Izgrađuj nas trajno u svetosti preko naših pastira. Upravljaj, Gospodine, narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, ti si dao svetom biskupu Ambroziju da bude učitelj katoličke vjere i uzor apostolske hrabrosti. Podiži uvijek u svojoj crkvi ljude po svom srcu da je vode mudro i odvažno. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog pose vijeke vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslovimo Gospodina, Bogu hvala.